Hi, I'm Dario, and in this video I'll be reviewing the Sunway Froster Pro blade. It's one of the latest blades from the well-known Chinese brand and another addition to their Froster lineup. I'll take some measurements using several tools to give you as much objective information about the blade as possible. I also tested with different rubbers that I previously used on other blades and explain how it feels in real play. In addition, I'll compare its spin generation to my current main blade using actual measurements. Later in the video, I'll also show you how the blade performs in real match situations from several official matches I recently played. Before we begin, I'd like to mention that this video is not sponsored by Sunway. They did send me this blade for testing, but all opinions in this review are entirely my own. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I prepared English subtitles that you can turn on. Zadnjih mjesec dana igram s drvom Sunway Froster Pro. Na njemu sam isprobao nekoliko različitih tipova guma. Igrao sam i sa svojim standardnim gumama koje inače koristim na glavnom reketu, ali najviše vremena proveo sam s kombinacijom Sunway Target National na forehandu i Sunway Gear Hyper na backhandu. U ovom videu neću se posebno koncentrirati na gume jer ću za svaku od njih napraviti zasebnu recenziju, no čisto da znate s kojim sam gumama najviše testirao ovo drvo. Trenutačno cijena drva je 85 eura, što ga kod Sunwaya svrstava u viši cjenovni razred. Tijekom videa moći ćete sami procijeniti isplati li se ta cijena. Spomenutu cijenu možete dodatno smanjiti ako iskoristite moj kod za popust koji ću spomenuti na kraju videa. Prvo što treba istaknuti i što dodatno potiže ukupnu vrijednost jest to da u svako kupljeno drvo dolazi i zaštitna futrola. Ona dodatno štiti drvo tijekom transporta, a kasnije možete iskoristiti i za svoje rekete. Dodatna zaštita je i folija u kojoj se drvo nalazi, što je još jedan zgodan detalj. Što se tiče dizajna drške i glave drva, meni se osobno jako sviđa, ali to je naravno stvar ukusa. Brzom provjerom zvuka, odnosno kuckanjem po drvu, dobija se lijep zvonak i uglavnom ujednačen ton. Završna obrada je vrlo dobra i mislim da nadmašuje većinu drva u ovom cjenovnom rangu. Ako želite dodatno zaštititi glavu drva, moguće je napraviti blago lakiranje jer tvornički ne dolazi lakirano. Pod prstima se osjeti čisti drveni furnir. U svakom slučaju, završna obrada je usporediva s drvima višeg cjenovnog ranga kod japanskih i europskih brendova. Drška mi odlično odgovara, lijepo leži u ruci i daje mi osjećaj sigurnosti pri izvođenju svih vrsta udaraca. Mjerenjem ovog primjerka dobio sam sljedeće dimenzije. Duljina drške iznosi 101 mm, širina na najširem dijelu 35 mm, a debljina 25 mm. Što se tiče glave, njezine dimenzije su 157 x 150 mm, što je jedna od najčešćih veličina kod snowtenskih drva. Debljina glave iznosi 5,64 mm. Težina ovog primjerka je 90 grama. Što se tiče balansa, izmjerio sam da se težište nalazi 31 mm od drške. To znači da omjer udaljenosti težišta i duljine glave iznosi 0,197.
Možda ste primijetili da taj omjer računam u svim svojim recenzijama drva. Razlog je jednostavan. Na taj način puno lakše mogu usporediti balans različitih modela. Za one kojima te brojke ne znače puno, usporedimo ih s dobro poznatim drvima Viscaria i Fazendon KLC. Kod oba modela taj omjer iznosi 0,171, što znači da Froster Pro ima težište pomaknuti nešto više prema glavi reketa. Kad to već uspoređujem Froster Pro s Viscariom i Fazendon KLC-om, treba spomenuti da ima vrlo sličan sastav slojeva. Glavna razlika je u karbonskom sloju. Viscaria i Fazendon KLC koriste dobro poznati ALC, dok Froster Pro koristi japanski PLC, odnosno Polyralt karbon. ALC i PLC su kompozitni materijali koji kombiniraju ugljična vlakna sa relatnim vlaknima. Cilj je postići veću brzinu, veći sweet spot i bolji osjećaj pri udarcu. Sunway svoj PLC svrstava u istu kategoriju vrhunskih ALC materijala. Ako pogledamo jednu stranu Froster Pro izvana prema sredini, struktura je sljedeća: Koto, PLC, AIOS i Kiri. Dakle, radi se o konstrukciji koja je na papiru vrlo bliska popularnim ALC drvima, ali s nešto drugačijim kompozitnim slojem. Budući da je mogućnost stvaranja rotacije jedan od najvažnijih faktora za moj stil igre, upravo ću od toga krenuti. Ujedno ću po prvi put u svojim recenzijama koristiti uređaj za mjerenje količine rotacije, tako da ćemo umjesto dojma imati i konkretne brojke. Napravit ću dva testa. Prvi je kratki backspin servis, a drugi je topspin na backspin loptice koje će robot izbacivati s potpuno jednakim količinom rotacije. Kako bi usporedba bila što pravednija, prvo ću oba testa odraditi sa svojim standardnim reketom, odnosno drvom Victa Skoki Niva ZC i Hurricane 3 gumom. Nakon toga skinut ću istu tu Hurricane 3 gumu Skoki Niva ZC i zalijepiti na Sunway Froster Pro. Na taj način jedina varijabla u testu bit će drvo, dok će guma ostati potpuno ista. Kako bismo dobili što pouzdanije rezultate, svaku vježbu odigrat ću 30 puta s oba drva. Na kraju ćemo usporediti prosječne vrijednosti i vidjeti postoje li stvarne razlike u količini generirane rotacije. Krenimo prvo s mojim standardnim drvom Skoki Niva ZC i običnim backspin servisom. Nakon 30 serviranih loptica, prosječna količina rotacije iznosi 53 okretaja u sekundi. Servis najviše rotacije imao je 58 okretaja u sekundi, dok je najmanje rotacije bilo 47 okretaja u sekundi. Prosječna brzina servisa iznosila je 13 km/h. Ako ove rezultate usporedim s ostalim igračima, prosjek od 53 okretaja u sekundi vrlo je blizu razine profesionalnih igrača, koji se uglavnom nalaze na 55 i više okretaja u sekundi. Na grafu možete vidjeti rezultate svih 30 servisa. Sada potpuno isti test, ali s Hurricane 3 gumom prebačenom na Froster Pro. Pogledajmo.
Nakon 30 servisa prosječna količina rotacije iznosi 49 okretaja u sekundi, servis najviše rotacije ima 53 okretaja u sekundi, dok je najmanje izmjereno 40 okretaja u sekundi. Prosječna brzina servisa ponovno je bila 13 km na sat. Što ovaj rezultat svrstava u gornju polovicu naprednih igrača. Vjerujem da bi rezultati kod servisa bili još malo bolji, da imam više prostora za izbačaj loptice. U ovoj dvorani ograničen sam visinom stropa, ali budući da su oba drva testirana u potpuno istim uvjetima, usporedba je i dalje potpuno relevantna. Sad prelazimo na drugi test. Ponovno koristim svoj standardni reket Kokiniva ZC s Hurricane 3 gumom, dok robot izbacuje backspin loptice jednu za drugom. Nakon 30 odigranih top spin udaraca prosjek iznosi 133 okretaja u sekundi, udarac najviše rotacije ima je 137 okretaja u sekundi, a s najmanje 126. Prosječna brzina bila je 30 km na sat. Prosjek od 133 okretaja u sekundi ulazi u raspon rezultata profesionalnih igrača. Ponovno potpuno isti test, ali ovog puta s Froster Pro i istom Hurricane 3 gumom. Nakon 30 udaraca prosječna količina rotacije iznosi 120 okretaja u sekundi, najveća izmjerena vrijednost bila je 124, a najmanja 112 okretaja u sekundi. Prosječna brzina povećala se na 32 km na sat. Ovaj rezultat je svrstan u gornju polovicu naprednih igrača. Pripremio sam i tablicu u kojoj možete usporedno pogledati sve rezultate. Ako vas zanimaju detalji, slobodno pauzirajte video. Ono što se odmah može primijetiti jest da Kokiniva ZC stvara nešto više rotacije pri servisu, dok je razlika još izraženija kod top spina na dolaznu backspin lopticu. Za kraj samo kratko pojašnjenje broja ispravnih i neispravnih loptica. Kod backspin servisa cilj je izvesti što čišći backspin. Ako prilikom servisa dodam i nešto više side spina, takav pokušaj ne uzima se u obzir jer uređaj tada mjeri kombinaciju više vrsta rotacije. U analizu zato ulaze samo servisi koji imaju dovoljno čisti backspin kako bi rezultati bili što usporediviji. Nadam se da vam se svidjelo ovo mjerenje količine rotacije. Oni koji prate kanal znaju da volim svoje recenzije potkrijepiti sa što više mjerljivih podataka kako ne bi sve ostalo samo na mom subjektivnom dojmu. Do sad sam količinu rotacije uspoređivao pomoću povratne ploče. Robot bi izbacivao backspin loptice, ja bih odigrao topspin s opremom koju testiram, a zatim bih gledao kut pod kojim se loptica odbija od ploče. Ta metoda mi je i dalje bila korisna, ali ovo je ogroman korak naprijed u mjerenju stvarne količine generirane rotacije. Zato za sad izbacujem povratnu ploču iz testova, a u budućim recenzijama koristit ću SpinSight za mjerenje rotacije.
U jednom od sljedećih videa napravit ću i detaljan pregled svih funkcionalnosti SpinSighta, jer se pokazao kao jako dobar alat za trening, analizu i napredak igrača. Sad se vraćamo na Sunway Froster Pro. Očekivao sam da će stvarati nešto manje rotacije od mog standardnog drva Kokiniva ZC, jer realno nema puno drva koji se s njim mogu mjeriti po količini generirane rotacije. Froster Pro je po mojem dojmu po pitanju rotacije otprilike na razini Viscarije. Kad ga već uspoređujem s Viscarijom, rekao bi da je Froster Pro nešto sporiji. U odnosu na moj Kokiniva ZC brzina je dosta slična. Eventualno je Froster Pro mrvicu brži u pasivnim udarcima, ali što se tiče krajnje brzine, Kokiniva ZC i Froster Pro su tu negdje. Još jedno mjerenje koje redovito radim za sva drva je mjerenje frekvencije. Kod ovog primjerka izmjerio sam frekvenciju od 1464 Hz, što Froster Pro prema mojoj tablici svrstava u off kategoriju. Throw angle je srednje visok, niži je nego kod Kokiniva ZC, ali vrlo sličan Viscariji. Osjećaj u kontaktu je dosta direktan, loptica se i dalje dovoljno dugo zadržava na reketu da pruža dobar osjećaj, ali kontakt je kraći i čišći. Zbog toga su kontraspinovi i brze izmjene sigurniji i predvidljiviji. Feedback je jasan i precizan, a neželjeni katapult efekt gotovo je neprimjetan. Prilikom udaraca jasno se sjeti kako se loptica utiskuje u reket i zatim ga čisto napušta. Vibracije su prisutne, ali nisu posebno izražene. Rekao bi da su mrvicu prigušenije nego kod Viscarije. Jako mi se sviđaju kontrola i stabilnost koje Froster Pro pruža u gotovo svim vrstama udaraca. Primjerice, Viscarija mi se dalje od stola povremeno znala ponašati malo nepredvidljivo, dok kod Froster Pro taj osjećaj nisam imao. Blokiranje i ravni udarci su kvalitetni. Froster Pro pruža puno kontrole i vrlo stabilan osjećaj u tim segmentima igre. S druge strane, ako se vaša igra prvenstveno temelji na vrlo brzim ravnim udarcima i pasivnom bloku na višoj razini, vjerojatno ćete ipak poželjeti nešto brže drvo. U tom segmentu Viscarija ima određenu prednost. Međutim, ako ravne udarce i blok koristite kao dio svoje igre, ali glavninu poena gradite top spinima, Froster Pro neće razočarati. Dobit ćete odličnu kontrolu, stabilnost i vrlo predvidljivo ponašanje u svim situacijama. Što se tiče sweet spota, možete vidjeti da je sweet spot dosta velik. To može biti prednost kada niste u idealnoj poziciji ili na lopticu dolazite dijelić sekunde prekasno. Za oni koji možda nisu poznati s tim pojmom, sweet spot je područje reketa koje omogućuje optimalan prijenos energije na lopticu. Kad lopticu pogodite izvan tog područja, dolazi do storgijske nestabilnosti, gubitka energije i manje preciznog udarca. Prije zaključka pokazat ću vam nekoliko isječaka s turnira na kojem sam igrao sa Sunway Froster Pro drvom. Na forehandu sam koristio Sunway Target National, a na backhandu Sunway Gear Harpe. Rezultat na tom turniru nije mi bio primarni cilj, više me zanimalo kako će se ovo drvo i ove gume ponašati u stvarnim mečevima. Ipak spomenut ću da sam na turniru odigrao 6 mečeva, svi 6 otišla je u 5 setova, 5 mečeva dobio sam 3-2, a jedan izgubio 2-3.
Materijala ima dosta, ali u ovom videu pokazat ću vam samo nekoliko isječaka. Ostatak ću ostaviti za zasebne recenzije guma koje dolaze uskoro.
Ajmo sad na zaključak. Kao što sam već rekao, završna obrada ovog drva definitivno nadmašuje njegov cjenovni rang. Balans je odličan i drvo jako dobro leži u ruci. Froster Pro se jako dobro ponašao u igri na stolu s poludistance, ali i kad se značajnije udaljite od stola. Na svim udaljenostima pruža visoku stabilnost i upravo me u tom segmentu najviše iznenadio. Definitivno ga ne bih preporučio početnicima, nego naprednijim igračima koji svoje igre temelje na top spin udarcima. Ne bih ga preporučio igračima više razine, čija se igra temelji prvenstveno na ravnim udarcima blizu stola, jer će im vjerovatno nedostajati brzine i snage. No, ako ne igrate na najvišoj razini, a tražite dodatnu kontrolu u solidnu brzinu, Froster Pro može biti jako dobar izbor čak i za takav stil igre. Oni koji prate moj kanal znaju da sam prije igrao s Viscarijom. Mislim da je dovoljno reći da bih s ovim iskustvom i za svoj stil igre danas prije odabrao Sunway Froster Pro nego Viscariju. A kad se u obzir uzme i cijena, odnosno činjenica da je Froster Pro otprilike dvostruko jeftiniji od Viscarije, izbor postaje još zanimljiviji. Naravno, ako vam treba dodatna brzina, Viscarija će i dalje biti bolji izbor. Također, završna obrada kod Viscarije je ipak na višoj razini, ali ako gledam širu sliku i ono što meni najviše odgovara u igri, prije bih izabrao Froster Pro. Ako se odlučite za kupnju Froster Pro ili bilo kojeg drugog Sunway proizvoda s njihovog web shopa, možete iskoristiti moj kupon DGRT za popust na sve proizvode u košarici. Link na službeni Sunway web shop nalazi se u opisu videa. Ako ne želite propustiti sljedeće videe, a uskoro dolaze i recenzije za ove dvije gume, pretplatite se na kanal, slobodno lajkajte video i podijelite ga ako mislite da bih nekome mogao biti koristan. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.